Dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz geografije. Ja sam Nataša Vinković i danas ću vam govoriti o obilježjima Latinske Amerike. Nakon video lekcije moći ćete objasniti geografski smještaj i položaj Latinske Amerike koristeći geografsku kartu, opisati reljefne osobitosti Latinske Amerike, navesti demografska obilježja Latinske Amerike te navesti koja su to gospodarska obilježja Latinske Amerike. Prije nego što krenemo sa obradom, nadam se da ste si pripremili sve potrebno. Prvenstveno mislim na atlas. Geografski položaj i geografski smještaj Latinske Amerike. Zelenom bojom je na karti prikazana Južna Amerika. Učenici često miješaju pojmove Južna Amerika i Latinska Amerika. Južna Amerika je naziv za kontinent, a Latinska Amerika je površinom veći prostor od Južne Amerike. Latinska Amerika je zajednički naziv za prostor koji su od kraja 15. stoljeća kolonizirali Španjolci, Portugalci i Francuzi. Prostor Latinske Amerike čine Srednja Amerika, Antilsko otočje, odnosno Karibi, te prostor Južne Amerike, odnosno proteže se od granice Sjedinjenih Američkih Država i Meksika na sjeveru do samog juga Južne Amerike do rta Horn. S obzirom na nulti ili početni meridijan, Latinska Amerika je cijelom svojom površinom na zapadnoj polutci. Kada govorimo o geografskom smještaju nekog prostora, važno je spomenuti i toplinske pojaseve. Latinska Amerika se proteže kroz tri toplinska pojasa. Najveći dio Latinske Amerike je smješten u žarkom toplinskom pojasu. Manji dio se nalazi u južnom umjerenom toplinskom pojasu, a najmanji dio, samo sjeverni dijelovi Meksika, su u sjevernom umjerenom toplinskom pojasu. Latinska Amerika ima obale na Atlantskom oceanu na istoku te na Tihom oceanu na zapadu. Koja su prirodno-geografska obilježja Latinske Amerike? Prvo ću vam nešto reći o reljefnoj raznolikosti. Geološki najstariji dijelovi Latinske Amerike su Brazilsko visočje i Gvajansko gorje. Jezgre navedenih gorja su arhajske starosti i oni su ostaci negdašnje Gondvane. Najniži, ali i geološki najmlađi dijelovi su nizine. Nizine su oblikovane djelovanjem rijeka. Tako je nizina Amazonija oblikovana djelovanjem rijeke Amazone. Nizina Pampe i Gran Chaco su oblikovane djelovanjem rijeka Parane i Paragvaja. Reljefno najviši dijelovi su kordiljeri. Kordiljeri su mlado ulančano gorje koje se nalazi u zapadnom dijelu Latinske Amerike i izdignuti su alpskom orogenezom. Kordiljeri se na prostoru Južne Amerike nazivaju Ande. Ande su najduži planinski lanac na Zemlji, duljine 8000 km. Najviši vrh Anda je ugasli argentinski vulkan Aconcagua, visine 6960 m. Osim reljefne raznolikosti, za prostor Latinske Amerike je karakteristična i klimatsko-vegetacijska raznolikost. Na početku sam rekla da se prostor Latinske Amerike proteže kroz tri toplinska pojasa. Žarki pojas, južni umjereni pojas i sjeverni umjereni pojas. Zato se na području Latinske Amerike izmjenjuju različiti tipovi klima. Tople kišne klime s prašumama i savanama. Prostor amazonske prašume naziva se selvas. Možete vidjeti na fotografiji primjer. Biljne zajednice visokih trava, to jest savana, u Južnoj Americi imaju dva naziva.
Kampos je naziv za savanu koji se koristi u Brazilu, Paragvaju i Boliviji, a Llanos je naziv za savanu koji se koristi u Venecueli, Kolumbiji i Ekvadoru. Također imamo i suhe klime s pustinjama i hladnim stepama. Primjer za suhu klimu je pustinja Atakama na sjeveru Čilea. Prostor Latinske Amerike karakterizira i umjereno topla vlažna klima s listopadnim šumama, travnatim stepama i sredozemnim biljem. To je klima koja je karakteristična i za naš prostor, za Republiku Hrvatsku. Na fotografiji je primjer uzgoja vinove loze u Čileu. Viši planinski dijelovi i sam jug Latinske Amerike imaju hladnu klimu s oskudnom vegetacijom. Na fotografiji je primjer oskudne vegetacije na Andama. Osim geografske širine, važan modifikator klime zapadnih dijelova Srednje Amerike i Južne Amerike je reljef. U tim područjima se izdvajaju visinske klimatske zone. Reljefno najniža klimatska zona je Tierra Caliente ili vruća zemlja. Zauzima prostore do 600 metara nadmorske visine i taj prostor karakterizira vlažan zrak i temperature veće od 24 stupnja Celzijevih. Zauzima prostor priobalnog dijela Srednje Amerike. Tierra Templada ili umjerena zemlja. Prostor od 600 metara do 1800 metara nadmorske visine. Temperature su ugodnije. Kreću se od 18 stupnjeva Celzijevih do 23 stupnja Celzijevih. I to je utjecalo da je ova klimatska zona i najgušće naseljena zona. Tierra Fria ili svježa zemlja nalazi se između 1800 metara i 3000 metara. Te temperature su nešto niže nego na prostoru Tierra Templade i kreću se između 10 stupnjeva Celzijevih i 17 stupnjeva Celzijevih. Ovo je rijeđe naseljeno područje. Najviši dijelovi pripadaju klimatskoj zoni Tierra Helada ili ledena zemlja. To su prostori iznad 3000 metara. I sam naziv kaže ledena zemlja da je to ujedno i najhladnija zona. Osim reljefa i klime, jedno od glavnih prirodno-geografskih obilježja Latinske Amerike je i bogatstvo voda, odnosno bogatstvo rijeka i jezera. Većina rijeka Latinske Amerike otječe prema Atlantskom oceanu. To je i razumljivo zbog reljefne barijere na zapadu, mladog ulančanog gorja Anda. Značajnije rijeke ovog prostora su rijeka Orinoco, rijeka Amazona, rijeke Paragvaj i Parana. Većina jezera ovog prostora smješteno je na području Anda, kao na primjer jezero Titicaca na granici Bolivije i Perua, jezero Popo u Boliviji, jezero Nahuel Huapi u Argentini, jezero Valencia u Venecueli. Jezero Titicaca je najviše plovno jezero na svijetu. Nalazi se na nadmorskoj visini od 3812 metara. I kao što sam malo prije rekla, smješteno je na granici između dviju država, između Bolivije i Perua, a nekada je bilo središte stare civilizacije Inka. Nakon prirodno-geografskih obilježja, došli smo i do demografskih obilježja Latinske Amerike. Za Latinsku Ameriku je karakterističan stalni porast broja stanovnika. U posljednjih 100 godina broj stanovnika se povećao čak 9 puta. Što je utjecalo na tako izraženo povećanje broja stanovnika? Utjecala je visoka stopa prirodnog prirasta.
odnosno stopa rodnosti je bila znatno veća od stope smrtnosti. Također su utjecale i kontinuirane imigracije iz Europe te Afrike. Što se tiče dijagrama dobno-spolne strukture, prevladava pravilan dijagram. Odnosno, baza je najšira te prevladava mlado stanovništvo do 15 godina. U ukupnom stanovništvu Latinske Amerike udio mladog stanovništva je čak 1/3. Za prostor Latinske Amerike je karakterističan šarolik rasni sastav. Ako znamo da su starosjedioci ovog prostora Indijanci i da su od kraja 15. stoljeća do danas useljavanja ne samo iz Europe nego i iz Afrike, lako je za zaključiti da su na ovom prostoru zastupljene sve rase: europeidna, mongolidna i australonegroidna. A za Latinsku Ameriku možemo reći da je to rasno najraznolikiji prostor na svijetu. Prostor Latinske Amerike je slabo naseljen prostor. Najgušće su naseljeni obalni i nizinski dijelovi. Prosječna gustoća naseljenosti je 27 stanovnika na kilometar kvadratni. Za prostor Latinske Amerike možemo reći da je to jedan od najurbaniziranijih dijelova svijeta. Više od 75% stanovništva živi u gradovima. Taj visok stupanj urbanizacije nije rezultat razvoja sekundarnih ili tercijarnih djelatnosti, već je najčešće tomu uzrok nesređeni agrarni odnosi u provincijama. Najveći prostori obradivih površina pripadaju veleposjednicima, koji tu zemlju dalje iznajmljuju peonima, to jest bezemljašima. Budući da su cijene poljoprivrednih kultura niske, prihodi im nisu dovoljni te odlaze u gradove u potrazi za boljim uvjetima za život. U gradovima naseljavaju rubne dijelove gdje nastaju divlja naselja. Gradnja tih naselja je izrazito loše kvalitete. Nemaju razvijenu komunalnu infrastrukturu, te im je stopa kriminala izrazito visoka. Divlja naselja se na području Latinske Amerike nazivaju favele. Došli smo i do gospodarskih obilježja Latinske Amerike. Za prostor Latinske Amerike možemo reći da je gospodarski neravnomjerno razvijen. Imamo dijelove koji prednjače u svojoj gospodarskoj razvijenosti, te dijelove koji su izrazito siromašni. U gospodarski razvijenu skupinu država spadaju Meksiko zbog utjecaja Sjedinjenih Američkih Država, te Čile, Argentina, Urugvaj i Brazil. Ove države ujedno čine i takozvanu osovinu razvoja ili trokut razvijenosti. Dva najznačajnija gospodarska, ali i najveća grada Brazila, Rio de Janeiro i São Paulo, glavni grad Čilea, Santiago de Chile, i zaljev La Plata, gdje su smješteni glavni grad Urugvaja, Montevideo, i glavni grad Argentine, Buenos Aires. U skupinu nerazvijenih država prvenstveno spadaju države koje su smještene na američkoj prevlaci i Antilima, a to su na primjer Haiti, Honduras i Nikaragva. Možete vidjeti na karti: Haiti, Honduras, Nikaragva. A ako se prisjetite početka nastavne godine, za ove države smo koristili naziv banana države, zbog toga što su ovisne o stranim ulaganjima. Na prostor Latinske Amerike veliki utjecaj imaju Sjedinjene Američke Države. One su tijekom 20. stoljeća provodile politiku takozvanog dobrog susjeda. SAD je ulagao u države Latinske Amerike, ali su osim ulaganja u gospodarstvo ostvarili i političku kontrolu, što je dovelo do svrgavanja demokratski izabranih vlasti u pojedinim državama, kao na primjer u Čileu i Nikaragvi.
Na prostoru Latinske Amerike možemo izdvojiti dvije trgovinske integracije. Prva je Mercosur. Njezin cilj je stvoriti slobodnu trgovinu, odnosno slobodnu trgovinsku zonu u cijeloj Južnoj Americi. I druga je FTAA ili Zona slobodne trgovine Amerike, čiji je cilj smanjivanje i ukidanje trgovinskih prepreka među svim zemljama Amerike, ali i zaštita njihovog zajedničkog tržišta od Europske unije i Japana. I došli smo do kraja video lekcije. Sada nam slijedi ponavljanje. Današnje gradivo ponovit ćete putem aplikacije Vizer. U Vizer možete ući skenirajući QR kod ili putem poveznice. Oboje vam je na ekranu. Želim vam puno uspjeha u daljnjem radu.